Razgovaramo s nezavisnim zastupnikom u Europskom parlamentu Mislavom Kolakušićem. Vijest dana je dodjela 700 milijuna eura takozvane bespovratne pomoći Republici Hrvatskoj iz Nacionalnog plana za oporavak, no dosad ste u plenarnim i parlamentarnim raspravama bili dosta kritični kad je riječ o tomu da Hrvatskoj netko nešto daje ili poklanja. Europski fondovi zvuče grandiozno. Međutim, Europska unija nema niti jednog eura vlastitih sredstava. Kako dolazi novac u europske fondove? Tako da Mare, Jure, baka Marica od svojih malih mirovina kupuju kruh, plaćaju PDV, plaćaju meso i dio tog PDV-a odlazi u Europsku uniju. Sve što građani Republike Hrvatske stvore kroz BDP, također dio toga mi smo dužni uplatiti u proračun Europske unije. Tu se dakle radi samo isključivo o raspodjeli vlastitih sredstava. Nažalost, kada se govori dobit će građani ta sredstva, dobit će hrvatska poduzeća. Neće dobiti, jer ih raspoređuju u svakoj državnoj članici oni koji su na vlasti. U Hrvatskoj je to korumpirana zločinačka organizacija HDZ. Ona raspoređuje i svojim jatacima i svojim firmama i jednim te istim uvijek poduzetnicima daje novac koji su prikupili svi građani Europske unije. Drugo, što se događa sa većinom novca koji dođe iz takozvanih europskih fondova? On ide u dio poljoprivrede. Kako se on troši? Veliki poljoprivrednici kupuju njemačke traktore, koji su u zadnjih 10-15 godina poskupili 4 puta. Znači, novac preko kupnje europskih traktora dolazi uistinu u Njemačkoj. To je kao da direktno građani uplaćuju Njemcima za razvoj njihove industrije. To je realnost. Bespovratna sredstva, ona ne postoje. Znači, gdje se govori o Next Generation EU, tu govorimo o podizanju ogromnih kredita koje će plaćati svi građani Europske unije. Znači, ne radi se o nikakvim bespovratnim sredstvima, nego se radi o kreditima koji će biti plaćeni. Kad smo kod sredstava i financiranja, inflacija je trenutačno popriličan problem, cijene rastu, osobito cijene energenata. Europska unija najavljuje brza rješenja, međutim, s druge strane čujemo i poruke s terena kako dosadašnja pomoć nije učinkovita. Mi se nalazimo u situaciji u kojoj cijene nafte su po barelu praktično iste. Znači, već jedno dugo razdoblje, one osciliraju gore, dole, 50 dolara po barelu, barel je 200 litara. Međutim, cijene benzina su otišle 30 do 50%, dizela i nafta. Kako i zbog čega? Znači, radi se isključivo o manipulacijama i nikakvim tržišnim uvjetima. Isključivo manipulacijama. U Hrvatskoj je uzeti jedan problematičan pristup gdje se benzinskim postajama određuje cijena. A nije istovremeno određena cijena i onima koji prodaju naftu benzinskim postajama, pa mnogi od njih rade sa ogromnim gubicima i vrlo vjerojatno nakon kratkog vremena će se naći u teškim problemima gdje će morati razmišljati vjerojatno i o zatvaranju svojih benzinskih postaja. Znači, ne možete zabraniti onom krajnjem ako niste odredili cijenu i onom koji prodaje proizvod. Ne proizvode benzinske postaje naftu i dizel i benzin pa da biste njima mogli. Morate otići korak unazad. Inflacija. Znači, mi u Europskom parlamentu, svi zaposleni u Belgiji i Briselu, podižu novac na bankomatima. Što vi možete vidjeti? Da uvijek isključivo podižete potpuno nove novčanice. Dakle, radi se o štampanju novčanica u razmjerima kakvog smo mi vjerojatno svjedočili samo u Jugoslaviji. Nemoguće je doći u posjed stare novčanice na bankomatu. Znači, bezgranično štampanje eura ima normalno za posljedicu i još proizvodnju fiktivnog eura koji se vodi kroz bankarski sustav, pretapanje iz šupljeg u prazno, stvara se enormna inflacija koja sada iznosi, oni kažu 10%, ali mi svi, znači, kad bilo šta idete kupiti, vidite da je inflacija i 20 i 30%. Automobili su skuplji 30%, stanovi su skuplji 30%, restorani su skuplji 30%. Znači, što je onda skuplje 10%? Kako ocjenjujete, odnosno kako predviđate stanje nakon ulaska Hrvatske u eurozonu u tom kontekstu?
Pa doći će do enormnog osvještenja građana. Znači, građani jednostavno sad računaju ovo puta 7 i vi kad dobijate nešto u tisućama, dobijete mirovinu 3000 kuna i onda imate neki kredit koji plate 100 eura i nekako vi to u glavi pregrmite. Sada kada će eure, plaće i mirovine biti u stotinama, iako se to mnogim ljudima čini da ne je moguće, pa ljudi moraju biti svjesni te jednostavne matematike. Jednostavno, ljudski mozak nije napravljen da bi bio svjestan te matematike i tek će biti svjestan. Kada mirovinu neko dobije 200 eura i kada neko na kraju mjeseca dobije plaću 600 eura, ljudi će biti devastirani i u šoku. Naravno, ova rast cijena od 30% će još se dogoditi za još 10-15%. Zašto? Ne zbog realnosti i zbog samog uvođenja eura, nego zbog prilike. Znači, zbog čega su sad energenti svi poskupili? Ne zbog povećanja cijena na tržištu, nego zbog prilike koju svi trgovci koriste. Tako će biti iskorištena i ta prilika koja se prevodi kuna u euro i cijene će otići još barem 15%. Rat u Ukrajini neminovno nas je doveo do brojnih novih izazova. Kako ocjenjujete europski odgovor do sad? Pa, europski odgovor je glup gluplje. Znači, teško je naći bolje rečenice, osim glup gluplji rade gluposti. Znači, isto kao što je bio odgovor Europske unije na takozvanu pandemiju COVID-19, mi sada imamo uvođenje kvazi sankcija Rusiji koje su dovele koje će dovesti na jesen do devastacije ono što je još uspjelo preživjeti, a uspjelo je preživjeti zbog enormnog štampanja eura i enormnog upumpavanja nepostojećih. Znači, svaka valuta mora imati nešto da stoji iza nje. Mora ili imati gospodarski razvitak ili nešto. Ukoliko toga nema, vi proizvodnjom novog novca bez pokrića samo stvarate devalvaciju i uništavate gospodarstvo. Jer ima previše novca na tržištu i onda vam stan može biti u Berlinu 13.000 eura, u Zagrebu na Peščenici 5.000 eura, jer jednostavno novac više nema nikakvu realnu vrijednost. A sa druge strane imate i dalje ljude koji primaju mirovinu od 300 eura i rade za 500 ili 600 eura. Dakle, sankcije Rusiji za uvoz nafte, plina, su sulude i sumanute. Znači, Rusija time samo dobiva, jer prodaje drugim tržištima, kojima može dignuti cijenu znatno višu nego što je bila. Znači, kada pričamo o ratu i sankcijama, to je potpuno suludo, glup gluplji, teško mi je naći drugog obrazloženja. Ko ispašta? Ispaštaju građani Europske unije i gospodarstvo Europske unije. Nedavno su Ukrajina i Moldavija na sastanku Europskog vijeća ovdje u Briselu dobili status kandidata za članstvo u Europskoj uniji. Bosna i Hercegovina nije. Kako to komentirate? Pa, znači, osim glup gluplji, trenutno vodstvo Europske unije i šefove većine država mogu opisati isključivo kao ekstremne licemjerje i prevarante. Dakle, oni daju lažnu nadu Moldaviji i Ukrajini da će oni uskoro ući u Europsku uniju, iako su mjesec dana prije rekli da se to sigurno neće dogoditi u sljedećih 10 godina i garantirano se neće dogoditi. Međutim, ono što je neprihvatljivo je da status kandidata nije dobila Bosna i Hercegovina. Znači, to je nešto nevjerojatno. Ona koja se nalazi u srcu Europe je stavljena na listu čekanja, a Ukrajina koja se nalazi u ratu i nema nikakvog govora o njezinom ulasku u Europsku uniju, jer šta to znači? Ako uđe Europska unija, mi smo u ratu, mi moramo ratovati. Ko će ratovati za Ukrajinu? Nitko. Većina u Europskom parlamentu nedavno je izglasala i produljenje COVID potvrda za dodatnih godinu dana. Vi ste bili protiv. Predviđate li u jesen nove restrikcije, dakle pored inflacije i pored rata u Ukrajini, da ćemo se suočiti s novim restrikcijama povezanima s pandemijom bolesti COVID-19? Pa ili će, znači, ti koji upravljaju našim životima, ili će nas odvući u rat, ili će nas odvući u nastavak pandemijske priče. Što znači ponovno maske, za što svaka iole inteligentna osoba zna da maska ne može nikoga zaštititi od SARS-CoV virusa, jer je veličina tog virusa
koji je u aerosolu. To je kao da, njemu je to kao ulaz, ta maskica je kao ulaz u pećinu. Znači 7x7 metara. Svaka iole inteligentna osoba, što dokazuju bezbrojne studije i podaci, zna da takozvana cjepiva protiv SARS-CoV-2 ne sprječavaju zarazu, jer ogroman broj ljudi koji je cijepljen je naravno bio zaražen i bio bolestan i tako. Ovdje ste među prvima upozorili na takozvanu kampanju straha koja se počela promovirati početkom pandemije. Ono što je zanimljivo, dosta ste pozornosti u međunarodnoj javnosti izazvali, osobito početkom ove godine kada ste se na plenarnoj sjednici obratili francuskome predsjedniku i Ursuli von der Leyen. Ono što je izazvalo za mnoge od nas ekstremni šok, jer smo Australiju, Kanadu doživljavali, odnosno tako nam je to bilo prezentirani, kao vrhunac svjetske demokracije i slobode građana. I pokazalo se da su najgori neprijatelji demokracije i slobode građana upravo kanadska i australska vlast uz priključenje novozelandske vlasti, gdje su satrali temeljna prava i svoje građane smatrali neprijateljima, slali vojsku i policiju na njih, oduzimali im sredstva za život, zatvarali ih praktično u konclogore. To je jednostavno bilo šokantno. I naravno da moje direktno obraćanje na način što u svakom trenutku, znači vi imate u svijetu uvijek jednu te istu podjelu. 10 do 15% građana u svakoj državi Europe i svijeta smatra da su građanske slobode temelj modernog društva i demokracije. Međutim, s druge strane imate i 70% koji bezgranično će vjerovati vlasti i medijima, kao što je to bilo u nacističkoj Njemačkoj, kao što je to sada bilo u Kanadi ili Australiji, da o kakvu god glupost da im oni kažu i šta god da im kažu da oni unesu svoje tijelo, oni će to učiniti. Ovih 10 do 15% nikada se neće pomiriti i zato je došlo do enormne eksplozije gdje su ljudi diljem svijeta slali moje govore iz Europskog parlamenta u trajanju minute i pol koje su vidjeli desetine miliona građana Europe i svijeta. I za kraj, što predviđate za jesen, što će biti temeljne, znači teme koje će nas okupirati? Znači, ili nas vode u rat, ili nas vode u pandemiju. Treće nema. A što će se sigurno dogoditi, bit će enormna kriza. Znači, to je neizbježno. Jer Europska unija i države neće uspjeti nabaviti dovoljne količine plina i energenata da bi prikrile prestanak. Ne možete vi brodovima dovoditi te količine koje vam idu kroz plinovode i to. To je jednostavno nemoguće. Znači, morat će doći do smanjenja proizvodnje, bez obzira na porast cijena. Neće jednostavno biti dovoljnih količina da bi se moglo nastaviti. Mnogi građani ne znaju da većina tvornica radi na plin. To je njihov osnovni energent. Znači, pa kažu ljudi, možemo struju, vjetroelektrane. Pa vjetroelektrane su za punjenje mobitela, sve drugo je priča za malu djecu. Znači, morat ćemo ili sagraditi ekstremno brzo 100-tinjak nuklearnih elektrana ili nam nema pomoći. O europskom odgovoru u svakom slučaju i nekom drugom prilikom. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala.